Psalam 79. Tužaljka nad razorenim Jeruzalemom. Psalam Asafov. Bože, pogani evo provališe u baštinu Tvoju, Tvoj sveti hram oskvrnuše, pretvoriše Jeruzalem u ruševine. Trupla Tvoji slugu dadoše za hranu pticama nebeskim, meso Tvojih pobožnika zvjerima zemaljskim. Krvim ko vodu u oko Jeruzalema i ne bijaše nikoga da ih pokopa. Postado smo sramota susjedima svojim, podsmijeh i ruglo svima oko nas. Dokle još, Jahve, zar ćeš se svakda srditi, zar će ljubomora tvoja poput ognja gorjeti? Izli gnjev na pogane koji te ne priznaju i na kraljestva što ne zazivlju ime tvoje. Jer izjedoše Jakova i opustošiše boravište njegovo ne spominji se protiv nas grijeha otaca, neka nas pretekne smilovanje Tvoje, jer smo jadni i nevoljni. Pomozi nam Bože, pomoći naša, zbog slave imena svojega, oslobodi nas i otpusti nam grijehe zbog imena svoga. Zašto da pogani govore, ta gdje je njihov Bog? Nek se na poganima pokaže pred očima našim kako osvećuješ prolivenu krv slugu svojih nek do tebe dopru uzdasi sužanja, snagom svoje mišice poštedi predane smrti. A našim susjedima vrati sedmerostruko u krilo pogrdu koju nanješe tebi, o Jahve, a mi, tvoj puk i ovce paše tvoje, slavit ćemo te do vijeka, kazivat ćemo od koljena do koljena hvalu tvoju.